Evo nas i u 4. videu, no prije nego ga riješimo samo ćemo kratko ponoviti. Ako imamo neke jednadžbe gdje se spominje recimo z konjugirano ili apsolutna vrijednost ili modul od z ili realni od z ili imaginarni od z, tada moramo znati da z raspisujemo kao x plus y i, što znači da je konjugirani x minus y i. I tako ga uvrštavamo u jednadžbu. Apsolutna vrijednost od z je zapravo realni na kvadrat plus imaginarni na kvadrat. Dakle, x kvadrat plus y kvadrat. Ako kaže realni dio od z, šta je to? To je realni dio x. A ako u zadatku kaže imaginarni dio od z, s čime ćemo to zamijeniti? Imaginarni je ono što stoji uz i, dakle y. Ili konkretno, evo ako dobijemo sad malo drugačije od ovoga, apsolutna vrijednost od z plus i. Gledajte, prvo bi vam ovako savjetovao. Znači, nemojte odmah pisati to, nego vam ovako. Umjesto z pišemo x plus y i plus i. I sve je to ostalo u apsolutnoj vrijednosti. I sad, apsolutna vrijednost. Ako je z ovako jednostavno zadan, onda je to korijen iz x kvadrat plus y kvadrat. Ali, ako imamo još neki izraz, onda znači moramo primijeniti da je to zapravo apsolutno je korijen iz realni na kvadrat plus imaginarni na kvadrat. Pa da vidimo šta je ovdje realno u ovom. Tu je realni x. Dakle, x na kvadrat plus. Šta je imaginarno? Sve što stoji uz i. Ovdje je y i ovdje je i, dakle 1 i, dakle y plus 1 je imaginarno. I to stavljamo u zagradu na kvadrat. Dakle, apsolutna vrijednost od z plus i, napravite ovaj međukorak i onda lijepo odvojite. Ajmo sad još jedan. Apsolutna vrijednost od z minus 4 minus 2i. Dakle, to je apsolutna vrijednost. Prvo ću z raspisati kao x plus y i minus 4 minus 2i. Podcrtat ću s jednom linijom što je realno. Realno u ovoj apsolutnoj vrijednosti je x i minus 4. A imaginarno s dvije crtice. To je y minus 2. Dakle, apsolutna vrijednost će biti korijen iz realnog dijela, što je x minus 4, i stavim ga na kvadrat, plus imaginarni na kvadrat, y minus 2 na kvadrat. Evo ga, to je to i sad smo spremni na rješavanje zadatka. Evo, zadatak 60i, matematika 4, izdanje školska knjiga Antolić, Copić, Antolčić. Dakle, z plus 2. Apsolutna vrijednost nije samo od z-a, pa ću ja to malo raspisati. Z je x plus y i plus 2 prepiše. Plus. I ovo ću isto raspisati. Dakle, umjesto z samo pišem x plus y i minus 2. Jednako je 6. I sad lijepo računam. Što je ovdje u apsolutno realno? X plus 2. Dakle, apsolutna će biti korijen iz realni na kvadrat, što je x plus 2, plus imaginarni, što je y na kvadrat. Plus, šta je u ovom drugom? Realni je x minus 2, stavljam ga na kvadrat, plus, što je imaginarno? Y na kvadrat jednako je 6. E sad ovako, trebali bi se riješiti ovih korijena, sad to možemo na razne načine. Ja bi recimo možda preselio ovaj korijen lijevo. Vi to ne morate jer ovaj zadatak specifičan ima dva korijena. Da je samo jedan korijen u njemu, taj korijen bi ostao sam na svojoj strani, ostalo ide desno. Gledajte, sad sam ja samo ovaj korijen preselio i moram kvadrirati. Kako se kvadrira? Cijela lijeva strana se stavi u zagradu na kvadrat, budući da ima malu ploču, ja ću to odmah tu. Jednako je cijela desna u zagradi na kvadrat. Dakle, to sam sad kvadrirao. I sad idem to, znači postavio sam kvadrate, idem rješavati. Korijen i kvadrat se maknu, x plus 2 na kvadrat plus y na kvadrat jednako. Pazite, ovo ovdje je binom. Nešto minus nešto. Prvi minus drugi. Kako to ide? A kvadrira se. Prvi na kvadrat je 36 minus 2 puta prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Ovaj korijen kad kvadriram dobit ću x minus 2 na kvadrat plus y na kvadrat. Što ću raditi u sljedećem koraku je malo srediti. Recimo ovo ću sve iskvadrirati, prvi plus drugi na kvadrat i ovo ovdje, pa vi to sami napravite. Što sam napravio? Prvi plus drugi na kvadrat, to je to. 2 puta 6 sam pomnožio s 12 i jednostavno sam još ovo x minus 2 na kvadrat, sve sam kvadrirao.
lijeva strana, desna strana. Može li se nešto kratiti? Pogledajte. S lijeve strane imam x kvadrat, imam iz desne, eliminiram. Imam y kvadrat iz lijeve, iz desne, eliminiram ih. Imam 4 s lijeve, iz desne, eliminiram. Sad mi je cilj, budući da ostaje jedan korijen, da on sam, eventualno s članom, s dijelom koji ga množi, preselimo na jednu stranu, ostalo na drugu. Ajde napravite to sami. Ako ste dobro radili, ovih minus 12 korijena preselilo lijevo, postalo je plus 12, jednako je, 36 je ostao tu, minus 4x i minus 4x. Odnosno, sad ću gore nastaviti, kad se to sad malo sredi, s desne strane ću dobiti 36 minus 8x. Pitanje je, što sad napraviti? Kvadrirat mogu da se riješim korijena. Bitno je da je tu jedan monom sam, jel? Kad ga kvadriram, da će se korijeni svi izgube do kraja. Međutim, ja još mogu to podijeliti sve sa 4. Imam 3 monoma. Prvi, drugi, treći. Svi su dijeljivi s 4, pa će mi biti lakše baratati sa manjim brojevima. Ovdje ću dobiti 3 korijena. 36 dijeljeno 4 je 9 i minus 2x. I ja bih sad ovo kvadrirao. Znači, kad kvadriram jednadžbu, zamislim da sam cijelu lijevu stranu stavio u zagradu na kvadrat i cijelu desnu. Kako nema mjesta, a to odmah sve tu piše. Dakle, lijeva strana je jedan monom, 3 na kvadrat je 9 puta, a ovaj korijeni kvadrat se krati i šta ostaje? X minus 2 na kvadrat plus y na kvadrat jednako je ovdje. Binom, kvadrat binoma, prvi na kvadrat 81 minus dvostruki prvi puta drugi je 36x i plus ovaj na kvadrat, to je 4x na kvadrat. Što sad trebate napraviti je ovo kvadrirati, prvi pomnožiti s 9 i malo srediti, ja bi onda sve preselio na lijevu stranu. Napravite malo sami. Evo, kad sam iskvadrirao i sve izmnožio s 9 i sve preselio na lijevu stranu, šta smo dobili? Ajmo sad to sređivati. X-eve na kvadrat imamo tu i tu. 9x na kvadrat minus 4x na kvadrat je 5x na kvadrat. Imamo još minus 36x i plus 36x, dakle oni se izgube. Od y imam plus 9y na kvadrat. Imam plus 36 minus 81, to je minus, koliko je to? Minus 45. Jednako je 0. Što je ovo? X-evi kvadrat i y kvadrat. Može biti kružnica, elipsa ili broj 3 hiperbola. Ako je broj ispred x kvadrat i y kvadrat isti, ovaj koeficijent, radi se o kružnici. To nije. I pazite, mora biti broj isti i mora biti plus. Ako je plus između x-eva kvadrat i y kvadrat, ali različiti koeficijent, onda je elipsa. Ako je minus, onda je hiperbola. Bez obzira bili tada kod hiperbole, nije bitno jesu li isti parametri ovdje ili ne. Dakle, mi ovdje imamo elipsu. Trebamo je prebaciti u segmentni oblik. 45 ide desno. 5x na kvadrat plus 9y na kvadrat jednako je 45. Sve dijelimo s 45 i nastavljam gore. 5x na kvadrat kroz 45 plus 9y na kvadrat kroz 45 je 45 kroz 45 je 1. Moramo tu dobiti jedinicu da bi usporedili s ovim oblikom jednadžbe elipsa. 5 i 45 se krati, sa 5 ostane 9. X na kvadrat kroz 9 plus, opet 9 i 45 mogu kratiti, sa 9 dijelim jedno i drugo. 45 dijeljeno 9 i 5, a gore 1. Dakle, y na kvadrat kroz 5 jednako 1. I sad uspoređujem jednadžbu koju sam dobio sa oblikom jednadžbe elipse i vidim da je a na kvadrat 9. Ako je a na kvadrat 9, kad korijenujem, dobijem a je, u principu bi trebao dobiti dva rješenja, plus minus 3. Budući da a predstavlja duljinu velike poluosi, onda se zapravo ovdje zadržava samo pozitivan broj, mada to vama toliko i nije bitno ovdje, a je 3. To znači da će na osi x, jer je to x, moja elipsa imati ove točke krajnje tu 3,0 i minus 3,0. Koliko je b? Ako je b na kvadrat 5, kad korijenujem, zadržavam samo pozitivni rezultat, to je korijen iz 5, korijen iz 4 je 2,
Korijen iz 5 je malo više od 2. Znači tu negdje stavim korijen iz 5 i na osi y ucrtam korijen iz 5 i minus korijen iz 5. To su točke na elipsi, karakteristične točke, koje sijeku znači os x i os y. Ovo je bila jednadžba, dakle rješenje, grafički prikaz ovog rješenja što se tražilo u zadatku je ova elipsa. A računsko rješenje je ovo. Evo ga, dakle zadatak je bio da riješimo grafički, i da grafički prikažemo rješenje od naše jednadžbe. Hvala što ste gledali ovaj video.